Dobro vam večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u još jedno Zrcalo tjedna naše TV. I ovoga puta tri priče i tri gosta komentatora. Samo su večeras, kolega Boris Čerkuć, dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer. Kolega Velimir Begić i ovoga petka s nama, dobro večer, dobro nam došao. I evo, nakon malo duže pauze, profesor dr. Marko Tokić s Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Dobro večer i vama i dobro došli. Dobro večer, pozdrav svim gledateljima. Dakle, ovoga puta, dragi gledatelji, kolega Marko Zeljko pripremio je uvod u prvu priču. Pogledajmo. Poslije nekoliko mjeseci neizvjesnosti zbog preglasavanja i nesuglasica među političkim akterima u Bosni i Hercegovini, Europska unija odobrila je BiH ovog tjedna zahtjev za članstvo predan u veljači ove godine. Odobrenje zahtjeva ljetos je visilo u zraku zbog sukoba lidera triju naroda u BiH oko mehanizma koordinacije pri odlučivanju u procesu europskih integracija. Na kraju je postignut konsenzus, potpisan je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, a uskoro će u Sarajevo stići upitnik s nekoliko tisuća pitanja, koja će biti uvjet za dobivanje kandidatskog statusa i otvaranje pregovora. Hrvatski član predsjedništva Dragan Čović nekoliko je puta istaknuo kako se nada da će BiH postati zemlja kandidat do kraja iduće godine. Europska unija naglasila da će među uvjetima za sljedeći korak biti reforme u pravosuđu, gospodarstvu i javnoj upravi, ali i provođenje presude u predmetu Sejdić-Finci. U sva druga otvorena pitanja unutar države, idućih 15 mjeseci moglo biti jako zanimljivo na političkoj sceni Bosne i Hercegovine. Evo, čuli smo uvod, Boris, sama ta rečenica, znači da je prihvaćen zahtjev Bosne i Hercegovine u Europsku uniju, zapravo zvuči konačno, kao da je to gotova priča. Sad, ili ja dobro ne razumijem stvari, ili je nastala greška u prijevodu, ili smo nepismeni, ili nešto četvrto posrijedi. Zvuči divno i konačno kao da. Smrt. pa u osnovi, kad je predana aplikacija, ono, to je bio drugi mjesec, mm-hmm. tako je zvučalo isto. Imali smo i vatromet, tako da zapravo nema razloga da ovo ne zvuči ništa drugačije. I zvučat će još puno, jer mi imamo sada, jel, pred nama je odgovaranje na upitnike, pa trebamo dobiti službeno status kandidata, to još nismo dobili. Mm-hmm. Biće još tih ulazaka u Europsku uniju. Ali zapravo meni u cijeloj ovoj priči promiče, u stvari velikom broju medija promiče jedna činjenica da smo mi već odavno zapravo u Europi, odnosno Europa je u nama. Mi imamo visokog predstavnika, mi imamo ljude iz Europske unije koji se pitaju mnogo stvari za jednu suverenu državu, tako da je puno lakši put bio da nas zapravo službeno okupiraju i da kažu sad ste vi dio Europske unije, nego da nas ovako muče sad narednih ne znam koliko godina i ovako nas puštaju da svako malo feštamo, ulazimo u Europsku uniju. Ali dobro, prije par dana nije bilo vatrometa ili ga barem ja nisam primijetila. Pa, bit će. Uskoro ili? Velimire, vaš komentar cijelo ove euforije među političkim čelnicima kad je u pitanju evo ovo što se događalo. Pa građani nisu previše euforični, niti im to išta znači. Što je i normalno, političari su bezrazložno euforični. To je tek prvi korak. U ovom modernom svijetu to bi se moglo usporediti, možda sam ja pao na pamet, s Facebookom. Uh-huh. Ono, ako se momku sviđa neka cura, pa joj pošalje zahtjev na Facebooku i ono, možemo vam slaviti, prihvatila je moj zahtjev, ali to je tek prvi korak, ima još puno, puno, puno do ostvarivanja te veze. Tako isto ima još puno, puno, puno do ostvarivanja veze Bosne i Hercegovine s Europskom unijom. Ako oni mogu zajedno, profesore, u istu rečenicu, je li pravopisno, pogrešno u istu rečenicu staviti Bosnu i Hercegovinu i Europsku uniju? Oni je, to je vrlo sličan. A Europska unija je bila nešto što smo vjerojatno svi različito sanjali i različito doživljavali. Ja sam još uvijek za nekakvu Europsku uniju kako bih je ja želio i kako bih je ja vidim, sa kršćanskim korijenima, sa zajednicom slobodnih naroda, sa prijateljstvom prema svim narodima svijeta. Međutim, bojim se da su Britanci već shvatili da to baš nije ovako kako ja govorim. Znači, ne radi se o zajednici suverenih naroda,
A veliko je pitanje, budući da su Britanci otišli, što je ostalo od Evropske unije, je li to više uopće ta ideja? E sad, hoće li nastati ta velika talionica naroda koji će se smjestiti unutar toga? Hoće li nastati jedno veliko mentalno izgrađivanje budućeg Europejca? Ili će već sad se da naslutiti neki procesi kao što je Le Pen u Francuskoj, kao što je ova alternativa za Njemačku u Njemačkoj? Evropska unija postati sve manje zanimljiva i onima koji su je zapravo uspostavili. Čini mi se da ovo što danas briselski ili kako ja volim zvati bruseljski ovi eurobirokrati nameću u Europi, da je to daleko od one vizije zajednice slobodnih naroda, odnosno nekakvog konfederalnog vezivanja, nego da je nekakva ideja ne samo o federaciji, nego čini mi se čak i o nekakvoj unitarizaciji te federacije, iako to još ono sve je to u nekakvoj priči, u nekakvoj magli. Ali ono što naše iskustvo govori, iskustvo Hrvata i naša povijest je da je svaka unitarizacija zapravo izazvala suprotni učinak i dovela do raspada složenih država. Tako da se bojim da dok mi ovakvi kakvi jesmo, jeli, s obzirom na to na ovaj referendum koji će biti za koji dan, s obzirom na to da se ovdje već zvecka da ćemo ratovati, s obzirom na to da ovi koji šute odoše iz Bosne i Hercegovine, to jest mi Hrvati, ne znam ko će taj dan dočekati. Evo. Da. Dobro, slijedi li Bosni i Hercegovini mučan put prema Europskoj uniji ili bi mogla zajedno recimo s ostalim zemljama Zapadnog Balkana biti dakle, jedna zajednica? Ja osobno mislim da Bosna i Hercegovina nikad neće ispuniti uvjete da uđe u Europsku zajednicu na način recimo one uvjete koji su sve postavljani Hrvatskoj i tako dalje. Ali mislim da će nas jednog dana, ako veliki odluče, naprosto samo proglasiti dijelom Europske zajednice. Isto kao što su nas proglasili dijelom Partnerstva za mir, sutra će nas najvjerojatnije proglasiti dijelom NATO-a, jedino na takav način. Ono što se tiče toga da ćemo mi u nekakvom postupnom procesu, pa taj proces bi trajao s obzirom na naše političke elite, i s obzirom na... Ima jedna dobra reklama, mislim da je bila za HEP. Vaša ljubav, naša energija. Pa meni se čini, jeli, kako mi ovdje svi imamo svoje ljubavi, da onda ta naša ljubav je energija onima koji ovdje zameću i igraju s nama kao sa nekim figuricama, najvjerojatnije u funkciji vlastitih ciljeva. E sad je malo to nezgodno što je Bosna i Hercegovina jedan prostor gdje se veliki malo umiješaju, pa je Dodik jučer, ne znam, ničim izazvan, jel? Bio u Moskvi, pa sad to ima malo jačih igrača koji će raspravljati o svemu ovome, tako da ono, mislim da će biti burno. Da. Borise, što vi mislite? Dakle, ovo je samo zapravo jedan korak prema kandidacijskom statusu Bosne i Hercegovine vezano za ulazak u Europsku uniju. Dakle, ništa više od toga. Mi smo pratili kako je to u Hrvatskoj išlo. Da. Od statusa kandidata, pa je onda išlo mukotrpno u jednoj zemlji koja je, ajde tako kažem, riješila neke probleme koje mi vjerojatno nećemo nikad riješiti, pa i opet imala problema. Slažem se s ovim da ćemo mi vjerovatno biti ubačeni u Europsku uniju kao što se sada zapravo ubacujemo. Jer mene ne može nitko uvjeriti zapravo da od onog trenutka kada je tada predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović predavao aplikaciju, nije znao, odnosno nije imao input da će za vrijeme Lajčakovog, odnosno slovačkog predsjedanja Europskom unijom biti zeleno svjetlo. Kao ono kod nas kad kažemo predaj ti papire, to će biti riješeno. I vjerujem, u stvari tada sam čak, ja mislim, rekao ovdje u emisiji da je prevelik optimist Dragan Čović da nema informaciju da će biti tako. Da. I on stvarno uzeo tu ulogu optimista. I zahvalio je Miroslavu Lajčaku zapravo. Tako je, to je neka veza još iz vremena, ja mislim, dok je ovdje Lajčak bio, jer Slovačka na neki način jeste jedna od evropskih država koja najbolje razumije ne samo Bosnu i Hercegovinu, nego čak i Hrvate u Bosni, generalno Hrvate. Imamo dosta ovako sličnu povijest. Vjerujem da je Slovačka dobila, ajde recimo, unutar Europske unije taj nekakav, ne mogu reći, monitoring, ali neki zadatak da zapravo radi s nama. Ajde, tako kažem. Pa i sa Bosnom i Hercegovinom. I međutim, to je jedno.
Drugo je znači zadovoljiti standarde Evropske unije. To bi nama bilo dobro u Bosni i Hercegovini, da konačno sredimo neke stvari, administraciju, ovo, ono. Međutim, kod nas to nije zadnjih 20 godina nikome glavni problem. Mi pričamo protiv administracije, protiv ovoga, protiv onoga, ali nama je glavni problem i dalje. Ono što je glavni problem u Bosni i Hercegovini, znači tri nacije, njihov međusobni odnos, nerješeni odnosi i dalje. Mi živimo u 92. i 95. što se vidi, evo, na primjeru referenduma i svega ostaloga. I bojim se da s te strane mi imamo veliki posao pred sobom. I bojim se da ga nećemo nikada ispuniti. Ali bi Evropska unija jednog dana mogla, pošto mi jesmo neka vrsta, ne mogu sad da reći, malo je ružno reći, gnojnog čira u Europi, ali ako imamo Englesku koja je izašla, to je veliki problem Evropske unije. Ako imamo izbjeglica koji dolaze, veliki problem Evropske unije. Evropa ima puno problema, joj, ova Bosna i Hercegovina, bar da nju riješimo. I onda će oni vjerovatno nas malo ono kao uvlačiti u sebe, što bi bilo zapravo i pošteno, i bez nekakvih uvjeta da ih mi ispunjavamo, što bi bilo pošteno s obzirom da je ovdje Europa 20 i nešto godina. Od evropskih promatrača su oni ovdje i red je da nam i malo još pomognu, odnosno da nam se oduže za sve ove godine u kojima nisu zapravo puno toga uradili. Da bi riješili generalno Bosnu i Hercegovinu kao problem. A u biti mi bi sve te reforme o kojima se govori vezano za ulazak Bosne i Hercegovine u Europsku uniju trebali napraviti radi sebe, ne radi Europske unije. Naravno, naravno. Hrvatska ih je radila radi Europske unije, ali su dijelom na pola puta shvatili da dobar dio toga rade radi sebe. Vi danas recimo u Hrvatskoj imate i dalje, nije riješeno sve, i dalje imate atavizama prošlosti u administraciji, u ovome i ono, ali ima i mjesta na kojima vidite zapravo da su se neke stvari prilagodile Europskoj uniji, europskim normama. I ne znam, ako odete u neki hrvatski grad da niste bili zadnjih 5 godina, vidite da se neke stvari tamo gibaju u nekom pravcu koji je drugačiji. Da. Nije više to onaj Balkan ili ona Mitel Europa kako je nekada bila, sada je to više. Je li to dobro ili loše? Naravno, to sad, da, to sad drugi par rukava. Da. Dobro, što onda Bosni i Hercegovini uopće znači ulazak u Europsku uniju ili što bi značio? Pa mislim da će najprije treba riješiti probleme unutar Bosne i Hercegovine. Ako se oni ne riješe, ulazak u Europsku uniju Bosne i Hercegovini neće puno značiti. Značit će utoliko da će svi moći napustiti Bosnu i Hercegovinu. Neće im trebati vize. Pa već napuštaju zapravo, danas da. Danas trebaju vize, da, s BH putovnicom. To će biti osnovna razlika ako se ovako nastavi. Tako da moraju se neke stvari unutra, ali teško da će se to uskoro promijeniti. Primjerice, ono famozno poglavlje 23, pravosuđe u Hrvatskoj, smo o tome slušali godinama. A gdje Bosni, je naše pravosuđe? U Bosni i Hercegovini su još suci stranci. Da. A ko je? Znači, bilo bi poštenije da kažu, ajmo sad, okupacija službena. Okupacija. Pa i okupirani smo. Mislim, nepoštenije, nego i laganije bi bilo to. I mislim, jedan dio tih zahtjeva će Bosna i Hercegovina vjerojatno donekle pokušati ispuniti. Neće u tome uspjeti, ali ovo što kaže Boris, ugurat će nas u Europsku uniju i to bi zapravo bio neko vraćanje duga Bosni i Hercegovini, jer ovakva neuređena Bosna i Hercegovina je produkt Europske unije. Mogli su oni to nekad davno i bolje urediti, da budu ljudi zadovoljni. Mogla je država bolje funkcionirati. Oni su je zapravo ostavili osakaćenu da ne može funkcionirati bez Europske unije. Meni 96. jedan čovjek koga su smatrali svi onako ridikulom, rekao ozbiljno da ćemo mi svi odavde otići jedno vrlo brzo, a da će ovo postati gerijatrija Zapada. I onda smo mu se naravno svi mi smijali. I zamisli taj scenarij, recimo, da svi dobijemo priliku otići iz Bosne i Hercegovine, a da u BiH dođu oni kojima se sviđaju naše rijeke, naše planiči, zrak i tako to. Je li to cijena možda ulaska? Zamisli, postavimo to kao neku hipotezu. Hoće li to na kraju priče biti? Navikavamo se mi na mnogo toga što nam je prije bilo nemoguće. A je li to konačna priča? Ne znam, mi ćemo tamo negdje raditi kao neka radna snaga, ovdje će se ljudi odmarati i tako. Mi i sada već imamo te primjere da je Bosna i Hercegovina ljudima sa Bliskog istoka vrlo divna destinacija. Privlačno, za odmor. Da. Tako je. Zašto šutjeti da je Hrvatska destinacija za odmor zapadnjaka? Znači, Englezi, Njemci kupuju se, evo, Brad Pitt.
kupuje na kraju krajeva. Hoće li to biti konačna cijena koju ćemo svi mi platiti ulaska u ove integracije? Vidjet ćemo. Da. Dobro, dr. Čović kaže kandidacijski status do kraja 2017. godine. Što vi kažete? Pa, koliko se ja sjećam, to da će biti presuda ovim našim Hrvatima iz Bosne i Hercegovine, iz Herceg Bosne. A Bosna i Hercegovina bez ravnoteže kolektivnih i pojedinačnih ljudskih prava i sloboda teško može funkcionirati i kao samostalna država, ali bojim se i kao država uklopljena u veću zajednicu koja onda će tražiti od nas nekakva uravnoteženja odnosa. E sad, u kom pravcu to može ići, što se sve može dogoditi u međuvremenu, kako će se veliki svjetski igrači na koncu namiriti na ovom prostoru, bojim se da nije baš to sve tako izvjesno. Ja bih volio da taj europski put, što kažu u nas, nema alternative, ali mene je život naučio da ništa ne postoji osim smrti što nema svoju alternativu. I kada bi se išlo u tom pravcu i ako bi se išlo u Europsku zajednicu, onda sam uvjeren da se to neće dogoditi bez postizanja takvog unutarnjeg ustrojstva Bosne i Hercegovine koji se onda može, kako bih rekao, i samostalno uspostaviti kao sustav koji može i izvan Europske zajednice funkcionirati. Međutim, sve dok ne možeš funkcionirati kao sustav izvan nečega, onda ćeš još teže funkcionirati u nečemu. I zato mislim da ova kompozicija Bosne i Hercegovine, ovakva kakva jest, dejtonska, da nije nešto što bi moglo opstati unutar Europske zajednice. Kad sam već spomenula doktora Čovića, on također kaže da će se do kraja te spomenute 2017. godine moći riješiti svi problemi koji postoje na trag 5 godina. Ali nema razloga, mislim da mu ne vjerim. Ja mislim da je on obavještenije od nas. Da. Iako će za rješenje tih problema trebati dobro upregnuti sve ostale aktere u Bosni i Hercegovini. Pa dobro, stječe se taj dojam da kad Dragan Čović kaže da je dosta više malih, mizernih naših prepucavanja i problema. U osnovi on jeste izabrao, čini mi se, taj put balansira sa ostalima u Bosni i Hercegovini i nekako je preuzeo tu ulogu da taj čamac naš izvuče prema nekakvoj europskoj obali, recimo tako, dok se ovi ostali bave referendumima i naglasavanjima, preglasavanjima i ostalim. Jedan dio ljudi tumači da je to dobro za Hrvate, jer jedino u Europskoj uniji možemo ta neka naša prava ostvariti. Ostalo, neki kažu da nećemo ni u Europskoj uniji, ako ne rješimo prije toga situaciju u Bosni i Hercegovini. To je sad drugi par rukava skroz za priču. Ali jedno je reći, ali mislim da će upravo Dragan Čović morati jako puno pričati, razgovarati i uvjeravati svoje političke partnere u Bosni i Hercegovini da rješavaju te probleme. Jer ne zaboravimo da političkim partnerima u Bosni i Hercegovini baš i ne gori da to riješi. Njima je dovoljno ovo, mislim o Bošnjacima i Srbima, ovo što sada imaju, Bošnjaci uvijek imaju Republiku Srpsku, Republika Srpska uvijek ima Sarajevo i praktično dovoljno je dobiti izbore i dalje kontrolirati svoj dio teritorije, ne gori. A Hrvatima već malo gori zato što i broj Hrvata se smanjuje i praktično postajemo vrlo politički jedan faktor koji je sve manje to. Da. Među stvarima koje definitivno treba riješiti je presuda Sejdić-Finci i o rješavanju tog pitanja, dakle izbornog zakona, govori se već godinama. Možemo li očekivati, Velimir, uskoro rješavanje tog pitanja? Pa, kako sada stvari stoje i prema onome što vidim, što se događa, ne ide u tom smjeru. Iako Čović uporno, optimistično ponavlja da će se promijeniti izborni zakon. To je bilo i jedno od njegovih obećanja u zadnjoj kampanji. 2 godine su već prošle od tih izbora. Još o tome nisu počeli ozbiljno ni razgovarati o promjeni tog izbornog zakona. Bošnjaci su protiv. Hrvati bi tu dobili neki svoj prostor, ograničen. Ulazak na mala vrata prema trećem entitetu.
Ne bih rekao da će se i u ovom izbornom ciklusu to završiti. Mislim, kad se budu rješavale te unutarnje stvari ponova u Bosni i Hercegovini, kad to dođe na dnevni red Evropske unije, možda će tada se promijeniti izborni zakon, možda će i Hrvati dobiti svoju federalnu jedinicu u cijelom tom tutnju. Mislim da će nas tada ugurati i u Evropsku uniju i onda će oni tu izvesti neku win-win poziciju, vjerojatno da svi budu zadovoljni, da svima bude super, ali to se možda može očekivati za 6 do 8 ili 12 godina, ne tako brzo. Dosta ovisi i o tome koliko će standardi same Evropske unije olabaviti. Evropska unija je bila do prije 10 godina vrlo rigorozna, osim ako izuzmemo Rumunjsku i Bugarsku, tu nisu bili rigorozni zato što je to geopolitički bilo rješavano. Prema Hrvatskoj su bili jako rigorozni. Prema Srbiji već manje. Tako je, jer je opet u pitanju geopolitička priča. Rusija je takva kako jeste. Vrlo je moguće da će nas Rusija pogurati u Europsku uniju puno prije nego što mi mislimo, jer sve su to geopolitičke, geostrateške priče, ne samo Rusija. Znači, ako padnu standardi, mi znamo da su Englezi i Nizozemci bili često protiv po pitanju Hrvatske. Englezi i Nizozemci bi vjerojatno bili isto protiv po pitanju Bosne i Hercegovine. Još neki, sada nema Engleza, recimo odlaze oni, Nizozemcima isto vuna, umeđu vremenu ovo ono, hoće li pa standardi i hoćemo li mi, sad ostaje pitanje kako ćemo mi biti uvučeni u tu Evropsku uniju. Meni i dalje zvoni da ćemo mi sa dosta neriješenih pitanja ući u Evropsku uniju, pa ćemo onda, znaš, uvucimo mi njih, pa ćemo ih onda neka njih ovdje, da ne bi otišli negdje drugo ili da ne bi neko drugi upao. Moguće da će to tako biti, a to je jedan od scenarija. Naravno, najidealniji scenarij je da mi ispunimo sve uvjete i da uđemo za naših života i uživamo u Europsku uniju. Treba isto ovdje reći. Znači, Dayton je bio mirovni dogovor koji je riješio rat. Međutim, nije riješio mir, nije riješio pitanje života, načina funkcioniranja države. 2000. godine Dayton je značajno izmijenjen odlukom Ustavnog suda o trokonstitutivnosti na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine. Naravno 5-4, o tome bi najbolje bilo Zvonko Miljku da malo priča o tom, toj problematici ovdje. I nakon tog značajne promjene Daytona, Hrvati kao politički subjekt su zapravo prestali postojati, osim kad smo potrebni međunarodnoj zajednici. Zato smo se sad pojavili jer nitko nije imao priču gurati o ulasku u Evropskoj zajednici osim Hrvata. Ali što se tiče našeg političkog subjektiviteta i naše konstitutivnosti, ako je po odluci Ustavnog suda konstitutivnost ne samo državotvornost ili sastavnost u ustavno-pravnom smislu, nego je i kolektivna jednakost, očito je da mi nismo kolektivno jednaki. Jel imate vlade sa bošnjačkom većinom, imate vlade sa srpskom većinom i nigdje vlade sa hrvatskom većinom. Prema tome ne može se raditi. Znači, mi ne povlačimo ista konstitutivna prava. Rješavamo pitanje ostalih, odnosno manjina, što bi bilo poštenije reći, a nismo u stanju riješiti ni pitanje konstitutivnih naroda. Znači, mi imamo jedan ogroman posao, ali taj posao su neki drugi radili očito na našu štetu. Moram reći ovdje prvenstveno naši prijatelji Amerikanci, jer Bir je donio tu odluku. Mi smo tada kao politika reagirali. Međutim, praktično smo nasilno slomljeni. Godinama smo bili izbačeni iz politike. Zna se da su nam dva put birali, što ja znam sad, da ne govorim sve one puste smjene. Dva puta vlada bez predstavnika naroda, sa pripadnicima naroda itd. I sad na koncu opet, kad je potrebno nekakva kooperativnost, konstruktivnost, opet sad Hrvati. A za sve to mi od svojih prijatelja smo nagrađeni ovom pozicijom koju imamo i odlaskom iz Bosne i Hercegovine, jer se svaki dan zapravo Hrvati u ovoj državi brojčano smanjuju do granica, ja bih rekao više uopće mogućnosti da funkcioniramo kao jedna zajednica koja povijesno egzistira na ovom prostoru, ali već sada praktično, osim na onim prostorima gdje je Hrvatsko vijeće obrane se uspjelo obraniti, mi smo svedeni gotovo na razinu nepostojanja. Nešto malo Hrvata
još uvijek u tom pogledu je ostalo u ovoj, ja kažem, soli ili tuzlanskoj tamo kantonu, koji na neki način, ja i ne znam to, ja im se divim, uspijevaju očuvati nekakav svoj status i nekakav gospodarski potencijal. U svim ostalim krajevima gdje se Hrvati nisu uspjeli obraniti tijekom rata uz Hrvatsko vijeće obrane, mi smo praktično postali beznačajan faktor. Da. Slijedi, dakle, i to smo, čini mi se, čuli u prilogu, dakle, nekoliko tisuća pitanja na koja očito treba odgovarati stručni ljudi, je li tako? Imamo puno stručnih. Da, imamo puno stručnih ljudi. Evo, Venecijanska komisija. Da. Tri međunarodna suca u da. Ustavnom sudu, dva međunarodna suca na sudu BiH. Počemo, meni je McNair čitao optužnicu, koliko se sjećam. Bilo mi je simpatično. Optuživao nas je da smo htjeli uspostaviti samostalnu državu ili dio države pripojiti drugoj državi. Ja, koliko se sjećam, nismo to radili. Tražili smo drugačije unutarnje ustrojstvo. Žao mi je McNaira, žao mi je svih ovih fenomena, od Kleina, Berija. Ako vide što su napravili danas i ako stvarno realno gledaju situaciju, mislim da... Evo ovako, da. Mogu mene pogledati. Ja mislim da bi ja njih mogao pogledati ravno u oči. Da. Bore se, znači, stručni ljudi. Pa da, na to će trebati odgovarati stručni ljudi, ali jedno su odgovori, a drugo su pravi odgovori. Mm-hmm. Znači, ja kažem, zbog nas, zbog ove zemlje i ovih ljudi ovdje, mi smo trebali već davno riješiti mnoga pitanja. Ali u nas već 25 godina zapravo, kao u onim kaubojskim filmovima ili stripovima, znači nisu poglavice nikad sjele same za stol i da popušne lulu mire i da kaže ajde da prekinemo sa ovim gluparijama. Živjet ćemo u ovoj državi i svak će nešto popustiti. Mm-hmm. Ali nemoj da jedni drugima više radimo iza leđa i da jedni druge pravimo budalama i ostalo na kraju, mi to nismo nikad dobili. A bilo bi pravedno da, ako ćemo se već postavljati prema Europskoj uniji, bar da to riješimo. Ne bar, mislim, to je ključno naše pitanje. Ali bojim se da ovih 1000 pitanja, nijedno od njih ne sadrži pitanje aj kad ćete se vi konačno oko vatre jednom dogovoriti da riješimo ovo. Da. Ne, to će biti 1000 nekih pitanja koja su više onako tehnička. Proforma, naravno, da. poglavlja dolaze nakon toga, odnosno otvaraju se pomalo sa svojim pitanjima i onda krećemo stvarno zadirati u problem. Znači, put je ogroman, put je velik i ja se bojim da ga mi ne možemo normalnim putem riješiti i da ćemo mi, ako nas već Europska unija ponavlja još jednu. Ali pitanje je i... Daje se na znanje. Da. Mi koji smo u Bosni i Hercegovini, hoćemo li mi o tome odlučivati? Uvijek se govorilo o nekom sukobu civilizacija za koje je ovo tlo plodno. Malo smo mi puta ne govorim sada o nekom sukobu, ali imamo sada Turska, koja ima svoje satelite Bošnjake, Rusija koja ima svoje satelite u Srbima i možda smo mi Europske unije, satelite neki. Najbliži smo Europskoj uniji. Osuđeni biti sateliti, ja? Da, pa tako je. I onda se mi tu, ti veliki igrači, se nekako igraju s nama u Bosni i Hercegovini. Možda da nas puste, možda bi se mi mogli dogovoriti. Realno gledajući, malo toga smo mi odlučivali ovdje u Bosni i Hercegovini. Govorimo sva tri naroda. Da. Kroz povijest. Malo toga je bilo odlučivano. Uvijek su odlučivali neki sa strane, tako da nema razloga da nas sa strane ne poguraju i ovaj put. Pa dobro, ovo, mislim, meni je najsimpatičnije to što Zapad je očito igrao protiv vlastitih interesa, slamajući našu političku poziciju u BiH. Jer jedini apsolutno otvoreni prema Zapadu i sa stvarnom željom i tendencijom da idemo na Zapad, da idemo u Europsku zajednicu i da pokušavamo postati dio tog miljea su zapravo Hrvati Bosne i Hercegovine. Ovi svi drugi imaju neku svoju alternativu. Koliko je ona dobra, to je drugo pitanje i za njih same. Čini mi se da malo kod Srba sad je li samo taktičko pitanje, isto možda sazrijeva ta priča o nekakvom pravcu prema Zapadu, ali bojim se da je on povezan opet sa ostvarenjem nekih ciljeva koji nisu baš opstanak Bosne i Hercegovine, nego nešto drugo. Nadoknada za gubitak na Kosovo, upućivanje Republike Srpske u tom pravcu, podrška i od Rusije za takav jedan pristup, najprije njezine samostalnosti, pa onda
unutar Europske zajednice funkcioniranje na nekim posve drugačijim osnovama i tako dalje, ali to su sve, recimo, još uvijek špekulacije. Ovo u nedjelju, što nas sad čeka, mislim, simpatično je, hoće li Srbi slaviti ili neće slaviti normalno. Prošao referendum, ne prošao referendum, oni znaju hoće li ili neće slaviti. To uopće nije pitanje o tome, nego pitanje je zapravo poštuju li oni institucije države, što automatski znači ako ne poštuju institucije države, najvjerojatnije ih neće ispoštovati, jer će referendum biti takav. Mm-hmm. Da onda na neki način to otvara put prema nekakvim perspektivama političkog sukoba sa neizvjesnim ishodom. Ovo što neki zveckaju ratom, ja ne vidim baš nekog velikih, ne znam tko bi to ratovao. A prvo zato što je vojska tako koncipirana kako jest, policija baš i nije osposobljena za rat. Ne vidim da netko u stanju organizirati se iz takozvanih narodnih masa ili nekakve anarhične skupine koje bi sudjelovao u nekom velikom ratu. A bojim se, kako znam da luđaka ima, da to bilo puno velika avantura i da neki koji sanjaju rat od 10-15 dana bi mogli doživjeti rat od 10-15 godina. Ako bi nas se u to uvelo, onda Bože čuvaj Hrvatsku. čuvaj sve, ne znam više šta reći u tom smislu. Mislim da netko da bi ponovno dopustio nekakvu nukleus svjetskog rata na ovim prostorima, da je to prevelik rizik. Mm-hmm. Pa mi se čini da ćemo ipak biti prisiljeni politički razgovarati, ali stvarno je prilično zanimljivo, ali mislim da će posljedica biti prvenstveno dogovora velikih Amerike i Rusije, a ovi ostali će svi poklopiti ušima, pa čak i Evropska zajednica. Još neko komentar, nekakav? Slažem se da ova priča o ratu, to ne drži vodu. Sad bi trebala nam jedna emisija da to mm-hmm. elaboriram. Svi se mi sjećamo kako je onaj rat počeo. Potpuno druge okolnosti, potpuno druga količina oružja, potpuno druga vojska. Dakle... I u ime koga sada pozivati na rat? Da, ali mi živimo u još uvijek friškom poraću i veliki broj ljudi nije spreman riskirati ni ovo što ima. Jer ja sam napisao neki dan, u ratu dobro prolaze samo sretni oni koji nemaju šta izgubiti. Sa srećom se nije igrat, a još uvijek imamo puno toga izgubiti, bez obzira što izgledali kao bezgaće, ali nismo. Da. Tako da bih ja tu umirio ljude. I tu bi se složio zapravo sa hrvatskim članom predsjedništva. Neće ništa biti nakon referenduma. Insko je danas rekao... Da, bit će Insko je rekao... Visoki predsjednik je rekao da će biti ponedjeljak. Dakle, on je nastavio tu misao. A ja kažem da da bi ipak to mogao biti početak nečega. Ali to nešto sigurno neće doći tako brzo. Dobro. Došli smo do kraja ove teme, ali lagano s ove teme dodiruje i iduća, pa pogledajmo uvod. Savjetnik hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, bivši ministar vanjskih poslova Mate Granić, u razgovoru za Jutarnji list naveo je kako su zbog četiriju procesa na političkoj sceni ispunjeni svi uvjeti da Hrvatska odlučnije zauzme svoju legitimnu poziciju u zaštiti Hrvata u Bosni i Hercegovini kao ravnopravnog naroda. Kako je izgledno da će Hrvatska uskoro dobiti vladu na čelu s HDZ-om Andreja Plenkovića, dosadašnjim zastupnikom u Europskom parlamentu, Granić smatra da je to odlična prilika, budući da je Europska unija odobrila zahtjev BiH za članstvom, da se Hrvatska angažira na rješavanju hrvatskog nacionalnog pitanja u BiH. Granić podsjeća da će lokalni izbori u ovoj državi 2. listopada bitno odrediti položaj Hrvata, kao i referendum o danu Republike Srpske 7 dana prije. Smatra da se nova hrvatska vlada treba aktivnije uključiti u taj proces i iskoristiti pregovore Bosne i Hercegovine s Europskom unijom kako bi izborila bolji i ravnopravni položaj za Hrvate u odnosu na druga dva brojnija naroda. Podsjetimo, i hrvatski član predsjedništva BiH Dragan Čović ponovio je nekoliko puta kako će hrvatska strana proces eurointegracija pokušati iskoristiti za definiranje promjena u ustavnom poretku zemlje i to do kraja 2017. godine, jer se nada da će BiH tada dobiti status zemlje kandidata. Evo, pogledali smo uvod i čuli uvod. Zabrinuo se Mate Granić za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Odjedno, sada. ja se odmah osjetim kao bijeli medvjed kad kaže neko zaštita Hrvata u Bosni i Hercegovini. Mm-hmm. Zaštita bijelih medvjeda, ne znam, u polarnim krajevima. Ja bih volio da su Hrvati u Bosni i Hercegovini faktor politički dovoljno jak da mogu i Hrvatskoj reći neke stvari.
jer je mene živciralo zadnjih 20 godina često, evo recimo Mate Granić, jedan od tih primjera. Znači to tetošenje. Doduše, mi smo isto krivi ovdje. Krivi su neki ljudi koji su bili na određenim mjestima. Što smo to dopustili? Profesor Tokić vjerojatno zna kako je išao taj timeline i ostalo. I ja se naježim, mene prosto jeza krene niz kičmu kad čujem da će se pojačati količina brige za Hrvate u Bosni. Ona se trebala davno nekada pojačati, ali na jedan potpuno drugi način. Pravljene su ogromne greške na uštrb Hrvata u Bosni i Hercegovini. Bili smo kusur za raskusurivanje, ali nikad nije kasno da se zauzme stav, ali stav gdje ja očekujem Hrvatske da malo počne gledati nebojažljivo i ne od sebe da polazi. Što mi možemo izgubiti ako mi u Bosni i Hercegovini kažemo dajte ljudi više, ne može ovako, nego da krenu baš onako, što kaže se, ljudski, pa da malo baš razmotre situaciju i prije svega neke vlastite greške izvuku iz svega toga. Konačno shvate da dobar dio ovoga što se događa Hrvatima u Bosni i Hercegovini zapravo i da same Hrvatske. Da. I neke stvari koje su bile unaprijed kao a priori označene kao dobrima spadaju u onu rubriku znači put do pakla popločane dobrim namjerama. Evo recimo sad ove putovnice koje mi imamo u ovom trenutku, koliko god su bile dobre zadnjih 15 godina, sad su zapravo instrument koji nas, ne mogu reći tjera, ali koji nam otvara put da kliznemo odavde. Da. Što je zapravo, to što kažem. Dobro, znači ovo Mate Granić što je kazao za Jutarnji list, dakle, eto ta nekakva borba za Hrvate u Bosni i Hercegovini, pomoć, zaštita. To su zapravo, izgleda kao nešto revolucionarno, a zapravo je nešto što smo mogli slušati od svakog hrvatskog političara na bilo kojoj poziciji svih ovih proteklih praktično godina, od rata na ovom. Floskula, da, upravo to želim reći. Evo, Velimire. Pa je. Posebno podcjenjivanje Hrvata. Podcjenjivanje Hrvata. Da. Još to posebno ima još ono floskula na kvadrat. Floskula, kada moja, to kaže Mate. Samo malo. Floskula, ajde jezično da se vratimo. To je moj rođak Mate Kovačević dobro preveo. Ispraznica. Dobro. Ispraznica, dobro. Ispraznica. Dobro, ispravit ćemo. Dobro, znači ta ispraznica. Ništa tu ne. To je prava riječ. Ta ispraznica. Kad kaže Mate Granić, onda je to ispraznica na kvadrat. Jer je on bio kreator Dejtonskog sporazuma. On se hvalio kako je to dobro napravio. Sebi je pripisivao i više zasluga možda nego što je imao u zaustavljanju rata u Bosni i Hercegovini, pa i u Hrvatskoj. Često sebe gurao u prvi plan, pa i kasnije je bio kao ministar vanjskih poslova Hrvatske na tim nekim konferencijama. I na kraju, na što smo se mi Hrvati sveli, on sada najavljuje reviziju Daytona. Dayton je toliko izrevidiran da bi Hrvatima najbolje bilo da se vratimo na onaj Dayton iz 95. Bolje smo stajali u njemu nego što stojimo danas, ako 20 što, godina nakon. Ako ništa, bili smo mlađi. Tog Daytona, bili smo mlađi. Profesore. Dobro, sjetim se Mate Granča koji je vodio brigu o Hrvatima u Žepi. Naravno, ne znajući da su Hrvati većinski u Žepču. Toliko dobro poznavanje istočnih susjeda i zemlje s kojom Hrvatska granči, onako, u stvari koju Hrvatska grli, da ono, to je frapirajuće. Ne znam, mislim, čuo sam čak da je negdje naš zet ovdje možda iz Posušja ili tako nešto. Pa supruga mu je iz Posušja. Ali čovjek očito slabo poznaje stvari. Inače je kao političar iznimno temperamentan. Kad on zauzme stav, to je više nego jasno da će taj stav biti sljedećih 15 godina. A tako da, kad Mato Granić nešto kaže, to je meni isto kao da je vjetar negdje nešto puhnulo. Mi se malo okrenuli, nigdje ništa. Očenašak je tu. Nikad mi nije bilo jasno po kom svom kriteriju ova naša predsjednica bira svoje savjetnike. Jer ako postoje dva političara na hrvatskoj desnici koji ni po kakvom svojstvu i nikakvoći nisu zaslužili da budu bilo gdje, to su Vladimir Šeks i Mate Granić.
Pa sad ovaj Šekija, svi nešto drže kao nekim velikim pravnikom, čak on se malo hvalio da je ustavotvorac, a mogu sve lijepo ovaj, ispričati, kao i o Mati. To su znači, ljudi, kako bih rekao, mogu pripadati toj nekoj političkoj mehanici, mogu biti neki glasnogovornici nekih vanjskih vijesti o našim unutarnjim prilikama, ali ne vidim tu ni značaj, ni sadržaj, ni karakter, ni čvrstoću. I ne vidim baš da će bilo što od onog što Mate Granić rekne uvjetovati bilo što u vremenima koja dolazi. Mate Granić po meni ovako, nije vino, nije voda. Neću reći šta je bilo, traubi se oda, ajde, evo. Da. Vjerojatno više ne proizvode, pa da ne bude da je reklama. A inače, autistična politika Hrvatske i hrvatskih medija i hrvatske politike prema Bosni i Hercegovini ne mora biti nužna prema Hrvatima. Pa jedino pravu političku izjavu o Hrvatima u Bosni i Hercegovini dao Zoran Milanović u onom navodno slučajno snimljenom razgovoru. Da, da. I mislim da ako bi Hrvatska zauzela onaj stav, ako bi i predsjednica i Plenković zauzela onaj stav koji je bio, ne znam zbog čega, rečen, ali po meni se ono čini ispravan stav. I on ima veze sa nekakvom realnošću, mogućom realnošću Bosne. Da, to je zanimljivo da je taj njegov, tu njegovu izjavu, zapravo ako ste pratili komentare po portalima u Bosni i Hercegovini, od Sarajevskog Kliksa pa nadalje, većina je bila ono kao pa čovjek je rekao što jeste. Da, odobravala to što je on kazao. Nego ja bih se vratio na Hrvatsku. Znači, mi smo 15-20 godina svjedoci kako Hrvatska vodi vrlo autističnu politiku. Zapravo, ona je nekako sama u sebe učena. Prvi susjed Bosne i Hercegovine, oni ne znaju. Neki dan je bilo neko pitanje na jednom kvizu na RTL-u gdje su bubnuli nešto što je o Bosni i Hercegovini bilo pitanje. Sad se ne mogu sjetiti šta je bilo. Toliko je kriminalan. Neki grad u Bosni i Hercegovini, osim, ne znam. Mislim, da. Katastrofa. Da, da, dakle, da. Trebali su pogoditi maltene Sarajevo. Uh-huh. Reći. Ne, ni to nisu znali. Znači, kako se ponašala politika, tako se ponašali mediji. Uh-huh. Znači, generacije u Hrvatskoj su odgojene sa malim znanjem o Bosni i Hercegovini. I ako imaju to znanje, ono je vrlo estradno. Crveni tepih Sarajevo film festivala, još par tih nekakvih priča o ćevapima i nemam pojma, druželjubivosti ljudi. Političko uređenje pojma nemaju. Znači, 15-20 godina se odgajaju generacije koje nemaju veze o Bosni i Hercegovini. Da. Nemaju veze ni o Sloveniji. Nekako je to u Srbiji je drugačije. Ja pratim srpske medije, njima je Republika Srpska svako malo na tapeti. Znači, da. Nešto se sa Hrvatskom zapravo događa. Nije to pravilo. Pa, Bosna i Hercegovina je vrlo malo prisutna u hrvatskim medijima. U novinama je nema nikako. Svelo se to na tri razine. To je neka užasno teška crnokronikaška priča. Dolazak nekih poznatih sportaša, glumaca, pjevača u Međugorje. I to je sada ovaj rat. Znači, treba se spomenuti rat da bi oni napisali šta se događa u Bosni i Hercegovini. Ljudi su apsolutno neinformirani. Ja čujem čak da su i urednici i medija. Čujem da se u Hrvatskoj igra najbolji tenis na svijetu. A ako je netko ukrao slučajno neko auto u Zagrebu, pa slučajno rođen u Hercegovini, onda mislim da ga je ukrao Hercegovac. Da, da. Nije Beljak. A, dobro, ne bih o političarima. Osobno mislim da ovako, kada je Hrvatska u pitanju, ne samo da su oni nijemo promatrali što se nama događa, mnogi su i uživali u tome, mnogi su nas poučavali kako će nas učiti loviti ribu. Bili su od 2000. godine jedna od temeljnih poluga čak za pritisak politički na Hrvate u Bosni i Hercegovini da prihvatimo i što se ne može prihvatiti. Mnogi su i dan danas kada, ne znam, da nam se što dogodi, oni bi rekli da smo mi to i zaslužili. Pa čak vjerujem da i ovo malo što glasujemo za Hrvatski sabor, pa kako ti rezultati iz Bosne i Hercegovine nisu baš po mjeri i ljubavi ovih naših prijatelja iz Hrvatske, onda im i to smeta.
A naprosto ja osobno mislim da mi, hrvatski nacionalni problem, i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, vidimo bolje od njih samih. Oni ne vide ništa nego, kako bih rekao, sebe, svoj interes, na neki način naučili su da s nama mogu se poslužiti. Kad njima treba da ostvare ulazak u Evropu, on će na nas izvršiti pritisak, ne znam, neki svoj značaj. A s druge strane im služimo kao, ako malo nestane Hrvata iz Hrvatske, jeli, sad se seli iz Slavonije, pa doće Hrvati iz Bosne i Hercegovine, pa to na neki način kompenzira odlazak iz Hrvatske. Međutim, bojim se da je toj priči kraj, da mi više nismo ono što smo bili, jeli, da smo svakog naselili, a sebe očuvali, da mi više niti koga možemo naseliti, a čini mi se da teško možemo i sebe očuvati. Meni je sad palo na pamet kad je bio Večernjakov pečat da je tu bio tadašnji predsjednik Sabora Reiner, dakle akademik Reiner, koji je kazao da se jako dobro osjećao u Sarajevu, upravo za našu TV. Dakle, čovjek nije imao pojma gdje se nalazi. Ignorancija je ono, može se nožem rezati koliko je ima. Pa najljepše je to kad je, mislim, čak ovaj Mate Granč spomenuti, da je rekao da Hrvatska ima istovjetan pogled prema pitanju Bosne i Hercegovine kao Turska. Ja koliko se sjećam da je Batoglu dao vrlo simpatične izjave o Bosni i Hercegovini, pogotovo jeli, kada to se gleda iz perspektive Hrvata u BiH, tako da ako je to istovjetno, onda ne znam šta nam se još može dogoditi. Onaj. Da. Ali ima naše krivice također, mislim. To da mi znamo kakav je komunalni problem u Zadru ili u Splitu, a ne znamo osnovnu političku neku informaciju ovdje kod nas, onaj, to je zastrašujuće. Činjenica je da ljudi ovdje u velikoj većini više zanima što se događa u Republici Hrvatskoj, više prate sada zbivanja vezano za postizbornu situaciju u Republici Hrvatskoj, nego što uopće znaju što se događa, evo, kod nas vezano za predizbornu kampanju, predstoje nam dakle lokalni izbor. Apsolutno, i to je jedna anomalija koja je zapravo normalna kad je se razluči, kad je se raščlani. Normalna je, ali u osnovi nije normalna, jel? Ali je takva. Ali nemaš medija. I to bi nas, tako je, da. Nemaš medija. Nastatak medija, da. Evo, do pojave naše TV, gdje ste vi mogli čuti uopće hrvatske teme u Bosni i Hercegovini? Ako se, recimo, nešto pojavi na ovim prostorima, uglavnom je to nešto vrlo negativno, jeli, sa pozicija nekakvog senzacionalizma. Ne znam, sjećam se dnevnika na federalnoj televiziji koji su počinjali o hrvatskim političarima, maltene, kakav Bin Laden. Pa ono, Bin Laden je bio simpatičan kakvi smo mi bili na tim dnevnicima. Tako da ono, ne znam gdje bi mogao uopće čuti neku pozitivnu priču ili uopće problematiku ovih naših prostora. Kad se pojavila naša TV, odjednom vidite da tu ima i nekakvih izložbi, ima nekih ljudi mm-hmm. koji nešto rade. Odjednom vidiš da to i Hrvati nisu baš ono nešto, ne znam, ovakvi ili onakvi. Nego žive nekakav realni život i u tom realnom životu imaju svoje poteškoće, svoje probleme. Imali bi puno lijepih ideja kada bi bilo malo više novca i malo drugačije uređena država. Mm-hmm. Ja sam čak uvjeren, kao što je Herceg Bosna bila najbolji improvizirani sustav vlasti u Bosni i Hercegovini u vrijeme rata, ja sam uvjeren i da je sada drugačija situacija u Bosni i Hercegovini, da bi mi bili u gospodarskom smislu netko tko bi prednjačio i povukao Bosnu i Hercegovinu u svakom pogledu, razvojnom, gospodarskom. Međutim, kako je, tako kako je, kako smo mi politički slomljeni, mi nismo više u stanju. Nemamo tu unutarnju snagu, unutarnju energiju da budemo pokretač. Mi smo sad, pa rekao sam ovo, više mi dodijelo i pričat, ne znam više kome pričam. Da. Dobro, ima li još neko nešto za dodat, Borise? Pa gledamo komunalne probleme u Zadru i spektakli iz Hrvatske i to nas donekle čak i spaša. Uh-huh. Na jednu čudnu foru nas to donekle ispašava. Isto kao, znaš, ono, dijete gleda televiziju oko njega roka, svašta nešto, i dijete ostane okej. Ono, oko njega, ne znam. Da. To ne mora biti nužno ni loše, ali kažem, dugo vremena se već vuče taj problem. Da smo mi ovdje i sami hipnotizirani Hrvatskom, a Hrvatska je autistična. I onda imamo manjak kvalitetnih rješenja.
upravo ovako, u ovom smislu, dakle, da se izvuče i Bosna i Hercegovina i Hrvati u BiH, da se izvuku negdje prema naprijed, da se ponovno podignemo na neki nivo. Mi sada imamo jedan veliki val nostalgije kod ljudi za vremenima 98. 99. 2000. Mislili smo da to nikad neće biti. Da su to bila bolja vremena nego što su sada. Nama se to nije smjelo dogoditi zapravo. I uvećavano nam je nešto posve drugačije, mi smo drugačije gledali, a sada imamo poraz, apsolutno. Samo bih htio dodati da Hrvatska mora što prije zauzeti nekakav jasan stav državni prema Hrvatima u BiH, da to ne budu uvijek one ispraznice, nećemo se miješati unutarnje stvari BiH, podržavamo ravnopravnost i konstitutivnost, sva tri naroda, Hrvati moraju biti konstitutivni. Ali Hrvatska će se umiješati ovdje zbog sebe. Većina ljudi u Zagrebu ne zna, primjerice, oni vehabijski kampovi kod Bihaća, gdje je bilo u onom jednom selu gdje je imam upozoravao vlasti da reagiraju. Političari to, nadam se, znaju, ali 90% stanovnika Zagreba ne zna da je taj kamp bliži Zagrebu nego Sarajevu ili Mostaru. Da. I zbog takvih stvari će se Hrvatska uključiti. Da. Dobro, još... To je estrada isto. Da. To je isto estrada, da. Nešto malo manje od 10 minuta, ostalo nam je i za treću temu. Slijedi uvod kolege Marka Zeljke. Na području cijele Hercegovine nedavno je počela školska godina, a brojni učenici kojima je iz raznih razloga potrebna pomoć u praćenju nastave opet su ostali bez pomoći osobnih asistenata. Iako je to zakonski trebalo biti riješeno početkom drugog polugodišta prošle nastavne godine, u Hercegovačko-neretvanskoj županiji ni ove godine nije uređen status osobnih asistenata. Neki roditelji privatnim sredstvima pokušavaju olakšati djeci boravak u školi, neki nastavnici volonterski pomažu djeci, dok u nekim općinama poput Stoca i Čitluka škole ili općine financiraju ono što bi trebalo financirati resorno ministarstvo. U Zapadnohercegovačkoj županiji stanje je nešto bolje. Osobni asistenti uvedeni su zakonom prošle godine, a ove je prema riječima tamošnje ministrice Ružice Mikulić povećan broj zahtjeva za asistentima kojima je u toj županiji uređen zakonski status. Prošle godine u osnovnim školama radio je 31 asistent, a u srednjima 2. Evo, čuli smo, nažalost, problem koji se vuče iz godine u godinu, unatoč tome što zapravo potreba iz godine u godinu za asistentima raste i u Hercegovačko-neretvanskoj županiji i Zapadno-Hercegovačkoj. Mi smo za primjer uzeli ove dvije županije. Ili nema volje, ili nema novca, ili jedno i drugo. Možda još nešto treće. Da, pa ja dolazim iz vremena kad asistenata nije bilo ove vrste i evo me. Bilo je okej. Okay. Je, ali tada nije bilo tendencije da se ljude sa poteškoćama i posebnim potrebama uključuju u nastavni proces. Sada je ideja da bi te ljude trebalo uključiti u nastavni proces zbog socijalnih i drugih vještina koje se na taj način mogu ostvarivati i zbog njihovih potreba kako bi uopće mogli imati prilagođeni program i raditi pratiti u socijalnom okruženju koje je za njih bolje nego da ih se izdvaja izvan, izvan zajednice, izvan društva. E sad, mi se možemo vratiti na staro načelo, da imamo zasebne ustanove, imamo ljude koji se i zato školuju. Međutim, ja osobno mislim da se uvijek radi o nedostatku volje. A novaca uvijek ima, samo je pitanje zašto ih se želi dati. Da. Ja sam namjerno rekao ovo za ono, ja sam bio bez asistenata. Ja vjerujem da veliki dio ljudi koji odlučuju o tome isto tako, znaš, kao nije to bitno. Vidi mene. Evo, vidi mene. Ja, ja sam znao jednog, on isto tako s nama bio u razredu, isto okej. Bojim se da nema ni sluha. Ovo je ključna rečenica. Para ima. Novac nije nikad bio toliki problem. On se može namjenski uvijek izvući za nešto, ali je uvijek bio problem gdje se novac troši. I vjerujem da evo, pričali smo na početku Europske unije, dok netko ozbiljno ne natjera naše institucije, uključujući županijske,
da se posvete određenim problemima na pravi način, da to riješe, to se može u 5 minuta riješiti praktično, ali dok neko ne dođe ozbiljno, dok ne shvati da to tako treba, rješenja neće biti. To je otaljavanje, ne samo po pitanju asistenata osobe. Vidjeli smo kako je ova školska godina krenula. Vidjeli smo kakve probleme svake godine imaju djeca u školovanju, roditelji skupa s njima, koliko je razmimoilaženje između nadležnih i zabrinutih roditelja. I jako teško se to rješava. Upravo zbog toga što se uopće ne shvaća taj problem kao nešto što je krucijalno i ključno. Pazite, to su naša djeca. To je neko ko će danas, sutra biti naša budućnost. Ali ne. Predzadnja rupa na svirali možda. Da. Složio bi se s kolegama da novca ima, da nema volje. Mm-hmm. Čak i može biti i da nema novca, ali ako ima volje, problem se može riješiti. Primjerice, su li oni razgovarali s tim asistentima? Neki čak volontiraju, možda bi oni radili za neku manju plaću, za neki mali honorar. Možda bi pola tog honorara trebalo osigurati ministarstvo i škola, pola bi osigurali roditelji. Znam da je... Nađe se modus uvijek. Nađe se ako se želi nešto riješiti. Ovo je vrlo... Znači, volonteri žele raditi, malo ih financijski pogurati iz ministarstva. Sigurno će jedan dio i roditelji, jer znam slučaj u jednoj školi, u Zapadnohercegovačkoj županiji u Posušju, gdje su roditelji osjetili nakon mjesec i pol, dva dana, da je dijete jako napredovalo uz asistenta. Asistent je bio student na praksi, ne ni na pripravničkom, i roditelji su poslije tražili mogu li oni financirati asistenta, tada im nisu dopustili. Znači, model će se pronaći ako želi. S jedne strane imate zahtjev da se tu djecu s poteškoćama uključi. A s druge strane, onda to ne rješavate. To nešto nije u skladu. Ili morate to riješiti na način da ih se uključi ili na način da oni imaju zasebne ustanove. Ta djeca ne mogu ostati bez školovanja. Ja mogu svoj osobni jedan primjer. Bio sam na oglednom satu kao metodičar jedne naše studentice koja je polagala stručni ispit, bivše studentice koja je diplomirala. U jednom našem mjestu, mislim da zaštitimo i privatnost osoba, sad ne govorim točno mjesto, točno lokaciju, ali stvarno osobno iskustvo. I tamo je dječak koji je hiperaktivan. Naprosto to je dječak koji nije mogao mirovati niti sekunde, niti... On naprosto ima uvijek potrebu nekakav komentar, dići se. Kako je ova studentica naša bivša polagala, učiteljica je sjedila s tim dječakom. I ona je cijelo vrijeme pazila na njega i opet, unatoč tome što je ona sjedila s njim i što je ona pazila čitavo vrijeme na njega, dolazilo je do situacija u kojima je nastava bila na rubu, kako bih rekao, mogućnosti da bude korektna. Jel? Sad se postavlja pitanje, kad sutra ta učiteljica sama radi s njima, što ona može učiniti? Da. Nema suradnika, nema pomoćnika u nastavi, a ima takvog dječaka. Svi mi znamo, iz osobnog iskustva, ako dijete ima recimo nekakvih poteškoća pa je slabiji učenik, a onda vi njemu date 2. Znate šta vam se događa? U cijelom nizu razreda vi nužno spuštate kriterije. Jer onaj dođe i kaže, pa gledaj, njemu ste dali 2 samo zato što je rekao, ne znam, 2 rečenice. Jer djeca ne shvaćaju da on ide po posebnom programu, zato što nema s njim netko tko kaže on ide po posebnom programu, ima zaseban pristup, ali on je tu zbog socijalnih vještina. On je tu zato što možda bolji u nogometu od vas. Da. On je tu zato što ima puno stvari koje može čak i bolje raditi od vas. I to oplemenjuje ljude. Na koncu naučite živjeti sa razlikama. Kod nas još uvijek, kako bih rekao, mene čak i u ovom političkom smislu smeta ta neka stalna želja za jedinstvo. Pa ne treba nama nikakvo misaono jedinstvo, niti nas 3 trebamo misliti isto o stvarima. Nama treba zajedništvo različitosti. I to je nešto čemu treba težiti. Da onda ono što je najbolje od onog što smo večeras rekli bude neka misao vodilja. Tako. Ali, da, slažem se u potpunosti sa ovim. Evo, ja bih možda završio s jednim upozorenjem zapravo. Mi smo zemlja, mi smo županija, mi smo grad koji nikad ne razmišlja unaprijed. Ovaj problem
će biti još izraženiji u budućnosti, jer mi nemamo istraživanja, ali je posve jasno da trendovi koji su vani su i kod nas. Djeca su sve hiperaktivnije, imaju sve više problema sa socijalizacijom zbog moderne tehnologije, načina života kakav nas okružuje. I mi ćemo, kao i uvijek, čini mi se, ono, kaskati, gasiti požar već kad je on možda ono se razbuktao. Umjesto da već sada odgajamo generacije ljudi koji će biti i osobni asistenti kasnije, i nekakvi profesori, učitelji, nebitno, ali koji će proći taj jedan sustav i koji će svojim iskustvom ići dalje. Da imamo jednostavno ljude koji su školovani i plaćeni za to. Yes. Ne, ma kakvi, nije to bitno nama što vidimo iz datog prije. Ja, još je hiperaktivnost, kako bih rekao, najmanje. Nešto što je najmanje problematično. Imate tu pun spektar tih, recimo, pogotovo da ne ulazim sad u malo jači autizam i tako dalje, gdje zbilja bez suradnika u nastavi, to dijete je onda osuđeno na takvu samoć koja naprosto boli. Da, da, tako je. I ostavlja posljedice i kasnije. Dobro, evo, došli smo do kraja Zrcala tjedna. Hvala svoj trojici što ste nam došli. Naučili smo večera, zahvaljujući profesoru Tokiću, jednu hrvatsku riječ, novu hrvatsku riječ iz praznice. Nadamo se da će ih biti što manje u mjesecima, odnosno vremenu koje je pred nama. Dragi gledatelji, toliko u Zrcalu. Želim vam ugodno večer i ugodan vikend. Ne zaboravite za pola sata, dakle, još jedno sučeljavanje koje vodi kolega Marko Zeljko. Sučelit će se, dakle, večeras kandidati za općinsko vijeće općine Stolac. Još jedan put, ugodna večer.